Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 22. ožujak 2025. godine. Luka 15, 1 do 3, 11 do 32. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Dok sam čitao današnju prispodobu, vidio sam se u ocu koji je osjetio beskrajnu radost kad se sin vratio kući nakon razuzdanog života. Napravio mu je gozbu, veliku gozbu. Zahvaljujući daru svećeništva kojim je Gospodin udijelio, kad sam bio župnik, i ja sam vrlo često osjetio duboku radost primajući braću i sestre koji su mi nakon godina udaljenosti od crkve, tijekom kojih im je duša bila umrljana teškim grijesima, došli reći: Oče, veliki sam grešnik, iako nisam dostojan primiti oprost, prihvati me u svoju zajednicu. Ispovjedi su uvijek završile očima punim suza radosnica, kako očima pokornika, tako i mojima. Rijetko sam pokajnike otpustio bez odrješenja. Bilo je puta kada su mi pokajnici pozvani da oproste neprijatelju govorili: Oče, ne želim oprostiti. Onda sam se vidio u sinu koji je ranio očevo srce otišavši od kuće kako bi živio u grijehu. Koliko sam se puta i ja našao u svinjskom blatu, više iz slabosti nego iz neznanja. Znao sam da ću svojim grijehom otvoriti ranu u Isusovu srcu. Ali zbog živog sjećanja na snažno iskustvo ljubavi Oca Nebeskog, koje sam doživio kad sam bio adolescent, uvijek sam se povlačio u svoju nutrinu govoreći sa suzama u očima. Ustaću i poći svome ocu i reći mu: Oče, smiluj se meni grešniku. Radosno sam uvijek nalazio svećenike koji su me primali s velikim milosrđem. Na kraju vidio sam se i u starijem bratu. Da, u prošlosti, vrlo dalekoj, sam se žalio mojim nadređenima govoreći: u našem institutu više nagrađujete one koji su neposlušni, nego one koji daju svoj život promičući njegovo ime. Naravno, kad sam se tako ponašao, pao sam u moralizam, osjećajući se boljim od drugih, te u legalizam, ponašajući se kao nemilosrdni sudac. Sad se u mom srcu čuva blaženstvo koje kaže: blago milosrdnima, jer će zadobiti milosrđe. Amen. Amen.